Budući da se radi o vrlo opasnoj i podmukloj bolesti, roditelji su u stalnom strahu za zdravlje i sigurnost svoje djece koja su inzulina ovisna cijeli život. Stoga edukacijom žele poboljšati njihovu sigurnost u školama, vrtićima i na sportskim treninzima. Gdje će ljudi koji radi s njima znat koji su simptomi hipoglikemije, hiperglikemije i moći na vrijeme reagirati bez obzira koje je stanje. Najveći strah nas je ipak hipoglikemije, niske razine šećera u krvi, gdje može doći do dijabetičke kome i do svega. Šećerna bolest sa sobom nosi velike komplikacije, što akutne, što kronične, tako da na taj način putem ove edukacije ćemo pokušati upozoriti i upoznati nastavno osoblje, odgojitelje o nekim ključnim faktorima na koje moraju obratiti pozornost da bi zaštitili našu djecu. Budući da sam razrednica, imam dijete u razredu koji je dijabetičar, to me još više interesira i htjela bi steći nove informacije. Osim vidljivih komplikacija, dijabetes uzrokuje i one manje vidljive, psihološke promjene. I kako zapravo i stres psihološki i fizički utječe na razine šećera u krvi, kako zapravo i porast i snižavanje šećera u krvi djeluje na promjenu u njihovom psihološkom stanju i kako to može zapravo utjecati na njihovo ponašanje u školi i na njihov sam učinak radni. Svima koji su se odazvali edukaciji podijeljeni su priručnici o šećernoj bolesti kod djece koji je udruga Krug ciljano napravila za prosvjetne i odgojne djelatnike. Inače, na području Županije 10 evidentirano je 26 djece u dobi do 18 godina oboljele od dijabetesa tip 1.